mora stajati. Dosta je bilo. Nije. Te mokre, one će stajati. To tu nije. Lagano će. Lagano. Željo, reci nešto. Kaj je ti zima, bro? Poljubi spomenku, ono. Brži za rukicu. Sa sam došao. Da, sam. Sero. Evo, žena Ema, radi. Ema. Ili otišla je ona među. Aha, među. A gdje ti ovdje? Ja ću poželja ovakvu malinu.
Dati si truda cijeli dan, ali evo, simbolično smo ovdje ispred crkve danas, dom je po prošle godine bilo hladno i dom je završen, nemamo tamo jedan moderan parking, ali evo, simbolično, Bogu hvala.
zašto ko mimo. Samo ko ođete, ne možete, ne ljudi. Thank you.
Zeljo, može pivo. Kaže, to je tu se ljudje, budem malo magi, još. Ja me nemoj, kasnije, kako je, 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 kako je,
špeci, valjda špeci, valjda špeci. Kod mene sjeti, sjeti će... Ko je taj otišao? Naćemo, Ne,
Ne!